I prvo kupanje ove godine je odrađeno. Ah, kako je bilo lijepo. Dobrodošli, bok svima, ja sam Maša s kanala Mashing the Beauty. Ne snimam te. Imamo tu topless girls. Toliko je prekrasno, onak je ledeno na početku, ali sad uživamo. Ovdje smo na pješčanoj plaži. Sa mnom su Matea i Lidija. I've said it many times, I know I would change my ways, I know for sure. When all the crows decide to meet, they settle down beneath my feet. I've got it right and I got it wrong, but I learned my lesson hanging on. Come sit here with me by the fire and let it go for a little while. Sad ću vam pokazati šta koristim nakon tuširanja. Bora je da se stavi u frižider i onda fino hladno. Dakle, radi se o ovom jogurtu za tijelo, naravno od Afrodite i s kokosom je. Nakon što sam se fino namazala sad cijelo tijelo, onda uzmem ovu Sun Care maglicu, odnosno vodicu koju možete nanijeti i na tijelo i na kosu i s tim se malo osvježite, ali to isto možete, evo i tebe malo. To isto možete isto i na plaži koristiti malo da se osvježite. Znači, kokosova voda i aloe vera, odnosno 99% prirodna formula, osim što osvježi kožu i umiri je i opskrbi vlagom koja sad fali jer smo se pražili. Ovo stigli smo na večeru, artičoke. I što je ovo tu drugo? Fina salatica, mama ta je htjela salatu. Napokon je dobila. Plan je da sada večeram ovdje tu u apartmanima i onda lijepo idemo u grad, idemo u centar, idemo u Zadar. Inače smo u Privlaci, to uopće nisam rekla. Lidija i ja sam bila prošla godina. Ja sam se odlučila ove godine vratiti i povesti sa sobom Mateju da vidi kak je to lijepo. Pa probamo šta je to neki des. Ovo to je nešto. Keksi. I pa na kota neka. To će se posle složiti. Rekla sam dobro jutro, pozdravi me. Dobro jutro. Ima na doručak. Ima na doručak. Doručak je u tijeku. Jesu jaja pojedana. Bila fina. Obožavamo to jutro doručkovati. Tako je sve lijepo oko nas. Mir, tišina i nema onog pakla ovdje. Plan je ići na Murter. Ići se tam kupat ili će građa ili slanica. Slanica ili će građa. Close your eyes. Get some rest. I'm by your side. Lay your head on my chest.
Malo smo se sjeli na kavu prije plaže. Čisto da se malo pročilamo. Inače, ove naušnice su iz Stradivariusa, vjerojatno će vas zanimati. Ovo je, kako se zove ovo iz New Yorka gdje smo uzeli Forever 21, a ovo ja mislim da je Stradivarius, ali nisam zinar. Znači stavljamo da krodite ovaj 30 na facu, na lice. Ovo je sport, znači više vodootporno nego drugi, što mi je odlično. Koristim ga inače kad idem na trčanje. Isto broj 30, to na cijelo tijelo. Nanosim ultu marmeladu, a marmelada ova mi je super zato što nije pekmez, već je ovako više, vidite kak je, tvrđa je tekstura. Pošto je prvi dan, možda vam ne bi savjetovala da odmah stavljate tu marmeladu, koja, by the way, miriše fantastično. 99% vam je prirodna formula i naravno za brže tamnjenje. Ali naravno prvi dan čak sam malo jučer, malo izgorjela smo, bili baš u nenormalno vrijeme koji danas, ali smo sad ovdje tu u hladu. Uglavnom, kažem, ovo mi imate i pekmez od njih. Meni, ja više preferiram ovakvu teksturu tvrđu, jer se ne lijepi i lijepo je na koži. Više, ako ovdje piše marmelada suho ulje, znači ovo vam je više, ako niste ni za ove teksture, možete i ulje isto za brže tamnjenje. I know you've had a really bad day. But I'm right here, it's gonna be okay. Namazala sam se s marmeljadom sada, hvala bolje. Jel jesi, čovječe. Ali obavezno faktor 30 ispod. Neka. Jako bi, 90% su prirodni sastojci, nema UV zaštite, ali vidi kak sam fina masna. Kak ćeš finu boju dobit. Da. Kure su se došle napojiti na ručak, ali samo zdravo danas. Ja sam po prženim lignjama, Lidija je kombinacija zdravog i pomfrija i Matejica je finu pileću salaticu uzela. Tu imamo lijepi pogled na more. Za danas smo gotovi sa kupanjem, popodne se idemo malo fotkati. Dobro jutro. Jutro. Pola sedam ujutro, mi smo došli u grad da izbjegnemo vrućinu. To svima pričamo. Ali smo zapravo došli zato što još nema ljudi i htjeli bi uhvatiti neke lijepe kadrove Zadra, ali je Zadar zapravo šteta propustiti, ne fotkat se. Malo smo se sredile. Haljenica, torbica. Mateja već traži gdje će se fotkat, ili? Ne. Mateja bi kavu. Gledam, ima kave, da. Take us now. It's not that you're timid, no one could say. Choosing to walk with the gale. What shall we call us? Hobos per se. We'll find that. Radiš, Mašo? Lovim sunca, upijam sunčevu energiju. I Lidine noge koje su ti iznad glave. Daju poseban šmek. Namazala se s Afrodita Sun Care Natural marmeladom. Bez UV filtera, ali Mašica već ima podlogu. Pa, znaš kako izgledaš crno na kameri? Jel da? Full crno izgledaš. Vrlo brzo se pocrnilo. Da. Can't let this pass, I find it hard to breathe. Time is up, the bell has rang, and it's really hard to understand that losing you now is the only